Mislim da se samo radi o liniji manjeg otpora o implozivnim reakcijama o odlukama koje se donose zaista na brzinu bez promišljanja da se radi o želji za brzim profitom preko noći i zato ćemo minutu dvije vremena potrošiti na ovu laganu temicu i zato ostanite natrag smo za 9 sekundi. veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu i ako još niste, slobodno postanite subscriber ovog kanala. A ako niste član, možete se učlaniti, zato jer kroz tjedan od ponedjeljka do petka u 8 sati na večer bavimo se kriptovalutama u live streamovima samo za članove kanala. Tako da želim dobrodošlicu Jumbo članovima i naravno moram reći sve na ovom kanalu je isključivo moje vlastito putovanje, samo moje mišljenje šta kupujem, šta prodajem, kad kupujem, kad prodajem, ništa nije financijski, ništa nije kripto savjet i ne smije se tako shvatiti ništa, nije nagovor na kupovinu, nagovor na prodaju. Svi projekte o kojima pričam, osobno ih posjedujem, holdam, već sam investirao u sve njih i to sve morate znati. Koga zanima moje putovanje, neka prati, ali neka sam donosi odluke sa svojim životom, sa svojim financijama, šta će, gdje će i kako će. Ovako. Mim tokeni. Ludilo tema. Ludilo znači najveći kanali, najveći mediji. Svi pričaju o meme money. Koji token na Solani je eksplodirao? Koji će na Kardanu, Koji na Ethereumu? koliko ovo, koliko ono, koji je napravio puta 50 puta 100, ko se obogatio, koje mediji, mediji najviše vole prenosti, ono, ko je uložio 100 dolara prije dva mjeseca, sada ima 6 milijuna dolara, wow, nije još prodao, pa normalno da nije prodao kad nema kome prodati, neće niko kupiti njega po toj cijeni i tako dalje. I onda gdje smo, šta smo? Gdje je taj prosječan sad investitor u kripto 19-20 godina koji ima, uh, koji ima svojih 40 dolara, lagano, student neki 19-20 godina ima 40 dolara i želi krenuti u priču sa kriptovalutama. Evo jedna usporedba. Šeće ulicom, šeće ulicom i vidi dva poslovna prostora. Dva poslovna prostora. Jedan je kazino, drugi je knjižara. Knjižara, kazino. Knjižara, kazino. Tamo vidi kazino, piše Mim, Manija, Jučer čovjek zaradio 10 milijuna, uložio samo 100 dolara. Danas, danas neko stavio 20 dolara, napravio puta 1000. Jutro sretni dobitnik sa samo 40 dolara napravio puta 50. Koji je novi MIM? Upravo dolazi novi MIM u naš kazino. Danas popodne kreće trgovina i tako dalje. Onda gleda drugi izlog, knjižara. Knjižara stoji pored kazina i u izlogu stoji knjiga Bitcoin standard. I on sad važe bitcoin standard mim tokeni, bitcoin mimovi bitcoin mimovi imam samo 40. šta mi znači ako ovaj bitcoin i, i, i nekad i napravi nešto šta kad ću ja više ikad to je kasno zakasnio sam nema od toga ništa nema od toga ništa ljudi moji šta ćemo to je već naraslo zakasnio sam godinama kad sam ja bio mali to je trebalo kupovati i tako dalje i on razmišlja ma ajmo mi ove mimove ajmo mi u kazino uđe izgine ostane bez svega uz ona dva, zadnja dva eura ide u studentsku menzu i priča kolegi da je probao sam ja taj kripto znaš to ti je sve prevara brate, ajmo mi završiti ovaj fakultet i, i da radimo u državnoj firmi bar je sigurna plaća i, i božićnica uskršnica, regres godišnji odmor beneficirani radni staž i, i tako dalje taj kripto to je sve prevara